rekla je. Napiši mi pjesmu. Vani su mi pahuljice rashladile lica i nisam još skinuo kravatu, a pisao sam pjesmu. Pojeli smo čokoladu, na purpurnoj ruži Kajra zaprljali mu je svečane hlače, ali nije mi žao, kao da sam zaljubljen, kao da sam djet. Vjera u inteligenciju, ali ne u sebe, u zametene ulice i kišobran otvoren u pogrešnom trenu, na pogrešnom mjestu. Ponekad osmijeh i micanje usana nisu konačni i naprosto se nadaš. Rekao sam, napisat ću kada se zaljubim. Tek sam otpustio kravatu. Vjetar se izvana uvlačio i škrgutao već u roletama. A poezija je divna u dvijema čašama gustoga soka. Zar ne? Ne izlazi mi se iz autobusa linija travno. Sve je bijelo. A kamo li nakon posljednjeg osmijeha, sve je vjetar. Rekla je, napiši mi pjesmu. Pitao je o lutkama i tramvajima. Thank you.